Naš sljedeći gost je Tomislav Krističević, dekan Kineziološkog fakulteta, koji će nam objasniti kakve veze Kineziološki fakultet ima sa Kinom. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala. Pa dobro, o čemu se zapravo radi? Nekakav forum je u pitanju, ako se Tako je. Kao što svi znamo, Hrvatska je prošli tjedan zapravo bila domaćin foruma na premijerskoj razini te inicijative 16+1, a ovoga tjedna se održava kod nas u Zagrebu po prvi puta zapravo forum na nivou institucija koje se bave sportskom znanosti i edukaciju u području sporta, također te inicijative 16+1. Odlično. Ajmo onda mi za početak prvo sve razjasniti. Što je to inicijativa 16+1? Pa tih 16+1, kako to još Kinezi zovu, Belt One Road Initiative je nešto što su oni pokrenuli kao jedan od onih poteza njihovog otvaranja zapravo prema svijetu. Inicijativa koja objedinjuje zapravo zemlje srednje i istočne Europe. Vjerojatno to pokrenuto sa ciljem diplomacije, ekonomije, gospodarstva, a onda se tu nekako sport uvijek nađe kao prisutan, kao jedan od najboljih načina zapravo povezivanja različitih nacija, različitih zemalja, pa se tako i sport uključuje u cijelu tu priču. I kako zapravo Kineski fakultet već jedno 10 godina jako kvalitetno surađuje sa Beijing Sports University kao najvećim sveučilištem koji se bavi edukacijom u području sporta u Kini, onda je prošle godine na jednom našem sastanku došla inicijativa s njihove strane da, obzirom da je Hrvatska domaćin na premijerskom nivou tog foruma, da mi budemo i domaćini tog foruma, kažemo još jedan puta, na nivou institucija koje se bave edukacijom u području sporta i znanosti koje se bavi sportom. Odlično. Na tom forumu što će se zapravo prezentirati? Kako i na koji način ćemo se mi povezati sa Kinom? Pa, obzirom, nećemo se samo sa Kinom povezati. Kao što sam rekao, ovdje će biti gosti svih tih 16+ Kine zemalja koje su u toj inicijativi. Zemlje srednje i istočne Europe, od Litve, Latvije, gore cijeli taj baltički dio, pa sve dole do, evo ove godine se Grčka uključila zapravo u tu inicijativu, pa bi rekao skroz i do juga. To je zapravo prilika gdje ćemo se po prvi puta naći svi zajedno i izmijeniti ono što smo zapravo planirali, da se sve te institucije predstave jedni drugima, kako bi vidjeli koji su naši programi međusobno kompatibilni, gdje možemo surađivati, gdje smo različiti, što možemo naučiti jedni od drugih, zapravo da nakrenemo u nešto što se zove networking, onako dosta bitno, da se povežemo. Sa brojnim institucijama iz regije, iz cijela tijenja ovoga, recimo tako, srednje i istočne Europe, mi imamo bilateralne ugovore. Postoji nekakva suradnja na nivou institucija međusobnih, međutim, ovo je po prvi put da ćemo se svi zajedno naći, kažem, izmijeniti neke stvari i naučiti zapravo nešto malo više jedni od drugima. Koliko se dugo planira ovaj cijeli događaj, ova cijela suradnja? To me nemojte ni pitati. Vrlo zapravo kratko vrijeme smo imali za organizaciju cijele te priče. Ideja je zapravo nastala negdje oko nove godine. Negdje zapravo u siječnju su oni prvi puta izašli sa tom idejom i zapravo unatrag 2 mjeseca smo to intenzivno organizirali, tako da se ovim putem zahvaljujem svima koji su bili u organizacijskom odboru, jer su napravili lavski posao da bi sve to organizirali, kontaktirali sve te institucije. Vrlo je teško bilo i dobiti čelnike tih institucija da dođu u tako kratkom vremenu ovdje kod nas u Zagreb na 2 dana. Naime, neće doći samo dekani ili prodekani, doći će rektori i prorektori nekih europskih sveučilišta, što je zapravo veliki plus u ovom jednom okupljanju. Prije samog foruma, zapravo, kakva su nekakva saznanja, s obzirom da ste rekli da već imate nekakvu suradnju sa drugim sveučilištima, kakav je naš fakultet, odnosno naša razina takvog školovanja u odnosu sa nekim susjednim zemljama i sa... Ja ponosno mogu reći da je Kineziološki fakultet sveučilišta u Zagrebu lider u području kineziologije, odnosno sportske znanosti u regiji, i to nam svi priznaju, i dokaz je tome zapravo je veliki odaziv. Mi ćemo imati ovdje preko 33 institucije iz ovih 16 zemalja. Iz Kine nam dolaze 3 institucije, tako da veliki broj njih je prepoznao kvalitetu Zagrebačkog sveučilišta i Kineziološkog fakulteta sveučilišta u Zagrebu i na ovaj način zapravo pokažu želju za dodatnom suradnjom sa nama. Gotovo svi fakulteti iz regije kad organiziraju bilo kakve konferencije zovu Zagrebačko sveučilište i Kineziološki fakultet sveučilišta u Zagrebu da budu partner toj organizaciji, i evo mi sljedeće godine ponovo imamo, svake 3 godine organiziramo tu našu najveću znanstvenu konferenciju iz područja kineziologije koja se održava već tradicionalno u Opatiji, i već sada se najavljuju da će doći i očekujemo da će imati među 500 i 1000 sudionika već sljedeće godine na toj konferenciji. Odlično. Koji je zapravo cilj ovakvog foruma? Hoće li se postići možda nekakva razmjena studenata na većoj razini nego što je do sad bilo omogućeno? Pa postoji već cijeli niz programa Europske zajednice koji omogućuju razmjenu studenata, najpoznati taj Erasmus program, koji omogućava zapravo mobilnost i studenata i nastavnog i nenastavnog osoblja unutar Europske zajednice, pa čak i nekih zemalja koje nisu u Europskoj zajednici. Mi sa Kinom imamo razmjenu studenata
studenta, nažalost, ona je za sada jednosmjerna. Mi ovog trenutka imamo 35 kineskih studenata koji studiraju na Kineskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu, zato što mi imamo programe na engleskom jeziku. Nažalost, u Kini još nemaju programe na engleskom jeziku. Oni nude našim studentima, pa čak i doktorantima, da dođu tamo na 2 godine, s tim da bi prvoj godini samo učili kineski jezik, a onda u drugoj godini pohađali nastavu. Nažalost, ja moram reći da se do sada nitko nije odlučio za takav potez. Prvo, radi se o 2 godine izbivanja van Hrvatske, van Europe. Drugo, kineski je izuzetno zahtjevan jezik i onda nekako to stvara malo onako strah od ljudi. I nažalost, kažem, do sada je to samo jednosmjerno što se tiče dolazaka studenata kod nas. Međutim, razmjena profesora je puno, puno veća. Mi svake godine imamo 6-7 profesora iz Kine koji nam dolaze kod nas predavati, uglavnom na doktorske studije, jer se dominantno to odvija na engleskom jeziku. Od čega se sastoji forum zapravo i tko će, nešto smo napomenuli, ali tko će sve na njemu sudjelovati? Uf, ako budem nabravio, zabravit ću nekoga sigurno. Pa kažem još jedan puta, tih 16 zemalja srednje i istočne Europe koji su uključeni u tu inicijativu, plus Narodna Republika Kina kao inicijator, odnosno pokretač cijele te inicijative, 33 institucije iz tih zemalja, dekani, prodekani, rektori, prorektori sa tih institucija. Zamišljeno je tako da su prva 2 dana zapravo održe određena predavanja iz područja kojima je Kina najviše sad interesantna, odnosno Kinezima najviše interesantna. Naime, oni su domaćini sada sljedećih zimskih olimpijskih i paraolimpijskih igara, tako da su teme zapravo najviše naslonjene na zimske sportove. Imaćemo predavanja iz područja edukacije na način kako su ustrojene pojedine udruge i asocijacije profesora tjelesne zdravstva i kulture u Europi i u svijetu, kako bi se i Kineze upoznalo sa time. A između ostaloga predviđen je jedno vrijeme kada će se sve institucije međusobno predstaviti u jednom kratkom periodu od 6-7 minuta, gdje će predstaviti svoje studijske programe, svoje laboratorije, svoje projekte, kako bi se jednostavno bolje upoznali. S obzirom da ste rekli da smo već imali nekakvu razmjenu profesora, kolika je razlika između Pekinškog sveučilišta i našeg? Pa prvo, Zagrebačko sveučilište je jedno specifično sveučilište u svijetu koje je veliko, koje ima dugačku tradiciju. Znamo da ove godine slavimo 350 godina osnutka i zapravo je drugačije ustrojeno od nekih drugih u anglosaksonskom, pogotovo u američkom svijetu, a isto tako i u Kini su malo drugačije organizirane te, rekao bi, visokoškolske institucije. Recimo, Beijing Sports University, s kojim mi jako dobro surađujemo, je isključivo sportsko sveučilište. Oni u sastavu imaju 6 fakulteta, da ne kažemo nešto krivo, nekoliko instituta koje se bave isključivo područjem sporta i znanosti u sportu. Dok je Zagrebačko sveučilište, znamo, vrlo interdisciplinarno, da ne nabrajam sad fakultete, ne bih htio nekoga preskočiti. I tu je ta jedna velika razlika. Oni su sveučilište koje je direktno vezano za jedno područje znanosti, a mi smo jedno sveučilište koje je vrlo, vrlo široko. Tako da je naš fakultet, kada surađuje s njima, vrlo jedno povlaštenoj poziciji, jer imamo priliku surađivati sa nekoliko fakulteta koji se nalaze u sklopu tog sveučilišta. Beijing Sports University je sveučilište koje ima 16 studenata koji se bavi isključivo područjem sporta, edukaciju u sportu, znanosti u sportu, rehabilitaciju u sportu i tako dalje. To je jedan ogroman kompleks koje veličine 2 zagrebačka velesajma. Reći ovako jedan podatak, cijela Hrvatska nema niti jednu atletsku dvoranu. Beijing Sports University ima 2 atletske dvorane. I to je samo jedan mali pokazatelj koliko su oni zapravo veliki, koliko su moćni. Laboratoriji koje oni imaju, institucije koje imaju vezane za istraživanja su nešto što je nažalost nama nedostupno zbog financije, načina financiranja i općenito relacije veličine Hrvatske i Kine. Tako da je nama to prilika između ostalog da jako puno od njih naučimo, pogotovo u području znanosti u sportu, jer kažem još jedan puta, materijalno-tehničke uvjete koje imaju, mi nažalost samo možemo sanjati. Baš sam htjela pitati, koliko je zapravo ova suradnja bitna za kineziološki fakultet? Jako je bitna nama, zato što prvo mi imamo jedan veliki jaki know-how koji, nažalost, imam osjećaj da više prepoznaju u svijetu nego u Hrvatskoj. Mi smo nedavno potpisali ugovor sa, to se oni to zove Uprava za sport Indije. Nekoliko puta smo već imali priliku, moj prethodni dekan, profesor Knjaz, ja ručati sa ministrom sporta Narodne Republike Kine. Silno žele znati i prepoznati, odnosno prepoznati da je naš know-how koji mi imamo u području edukaciju, sportu i znanosti u sportu, jako cijene naše stručnjake i naše trenere. Znajući da smo institucija koja školuje najveći broj trenera u Hrvatskoj, oni su nas prepoznali kao nekog s kim bi oni htjeli surađivati u tom području edukacije. Ono što je nama interesantno je što su nam preko njih dostupni neki, recimo to tako, laboratoriji koje kod sebe ne možemo priuštiti, pa isto tako mi možemo naučiti jedan dobar dio stvari od njih. Vrlo je teško preslikati naš sustav kod njih ili njihov kod nas, ali postoje brojne dodirne točke gdje možemo učiti jedni od drugih. Moramo biti ponosni da je zapravo jedna zemlja koja ima 1.300.000.000 stanovnika prepoznala Hrvatsku sa 4.500.000 stanovnika kao nekog od kojeg bi htjela nešto naučiti i naravno
da smo iznimno ponosni na to. Što nije uopće čudno s obzirom na naše sportske uspjehe. Ako uzmete u obzir... Koji se konstantno redaju. Ako uzmemo u obzir veličinu naše zemlje, ako uzmemo u obzir materijalno-tehničke uvjete, ispričavam se, u kojima naši sportaši, treneri rade, izuzetno smo zapravo uspješna zemlja, a kažem, mi sve nekako mislimo da je to razlog te kvalitetne edukacije stručnih trenera koji rade u sportu u Hrvatskoj. Koliki nam je interes budućih studenata za kineziologiju? Pa veliki. Teško mi je sad reći, naime tek sad kreću prijave ovoga, pa ne znam kako je trenutno ove godine, ali mi svake godine na jedno mjesto koje upisujemo imamo najmanje 4 kandidata koji se žele ovoga kod nas upisati. Mi imamo sveučilišni studij, imamo stručni studij, tako da je tu isto tako varira interes od godine do godine. Kineziologija je zapravo jedno interesantno područje. Ja bih rekao da je to područje koje će biti vrlo potrebno u budućnosti. Svi nekako naglašavamo i to stalno ističu istraživanja, mi smo zapravo jedna sjedlačka nacija. Mi sebe volimo smatrati sportskom nacijom i jesmo, imamo vrhunske sportske rezultate. Međutim, ako gledamo rekreaciju, bavljanje nekom tjelesnom aktivnošću koja nije direktno povezana sa vrhunskim sportom, mi smo tu dosta loši. Istraživanja pokazuju da smo među zadnjim u Europi, mi znamo čak i zašto jedno istraživanje, kada gledamo koliko slobodno vremena potrošimo za bavljanje sportom, mislim da smo mi zadnji. Smo uvijek kontradiktorni sami sa sobom. Ili smo vrhunski ili sjedimo, ne mičemo se. Pa mi volimo gledati sport, a isto tako imamo vrhunski potencijal za rezultate u sportu. Kineziologija, odnosno ono što se dobije nakon završetka našeg fakulteta, zapravo jedno znanje koje omogućava bavljanje sa relativno velikim područjem koje je jako potrebno u budućnosti. Brojne istraživanja dokazuju da je zapravo tjelesna neaktivnost nešto što potiče one, kako oni to u medicini nazivaju, nezarazne kronične bolesti koje su zapravo posljedica neaktivnosti. I cijeli niz stvari koje je završetkom našeg fakulteta steknete to znanje zapravo omogućava rad u tom području koje može biti vezan bilo za zdravstvenu spremnost, tjelesnu aktivnost, bilo za fitness, bilo za vrhunski sport. Ono što mi ističemo što je zapravo iznimno važno, to je prostor tjelesne zdravstvene kulture koji bi trebali raditi sa djecom. Nažalost, radimo tek od 4. razreda, odnosno ispričavam se, od 5. razreda osnovne škole. Mi bi htjeli da kineziolozi prostori tjelesnog već počnu raditi sa djecom od 1. razreda kako bi se već u toj ranoj dobi stjekle navike, kvalitetne navike bavljenja sportskom aktivnošću. Kažem još jedan puta, nije to toliko bitan vrhunski sport, nego baš tjelesna aktivnost koja će biti usmjerena zdravom odrastanju, a onda kad jednom kao dijete steknemo zdrave navike, prati zube, jesti zdravo, baviti se sportom, onda to sigurno možemo prenijeti i kasnije adolescensku i stariju dobu. Odlično. Ajmo onda još jednom ponoviti kad nam je forum. Forum počinje sutra, 17. i 18. dolazi nam, kažem još jedan puta, preko 33 institucije iz ovih 16 plus 1 zemalja i mi smo iznimno ponosni što smo evo po prvi puta mi domaćin tog foruma, a ideja je da svake godine gdje bude forum na premijerskoj razini, bude i forum ovaj naš Physical Education i Sport. Odlično. Hvala vam puno što ste nam došli, puno uspjeha i puno ugodnih suradnji vam želimo. Hvala vam na pozivu i vidimo se ponovno, nadam se.